Budite i dalje sol zemlje i svjetlo svijeta. Hvala na svim krepostima koje ste usadili u našu djecu. Bog vam uzvratio stostruko. S Božjim blagoslovom hrabro naprijed. Sretan dan škole, osnovne škole Lotrščak, najviše svim onima koji su svojim trudom, radom, žrtvom i molitvom učinili da škola bude ovako izvrsna kao što je danas. Hvala našim učiteljima! Sretan dan škole najboljoj školi i najboljim učiteljima. I najboljem ravnatelju! Dragoj školi Lotrščak, najboljoj školi na svijetu, dragim učenicima i svom osoblju škole, želimo sretan i blagoslovljen dan škole i želimo vam da rastete i još veći narastete nego što već jeste. Od srca vaša obitelj Voneman. Sretan rođendan Lotrščaku. Hvala vam svim djelatnicima koji činite tu školu, što nam pomažete kao roditeljima da odgajamo našu djecu, da budu pravi dečki, da budu pravi katolici i da slušaju mater. Draga naša školo, učiteljice, učitelji, svi djelatnici, hvala vam što ste tu za nas roditelje, za našu djecu i hvala vam što volite našu djecu i što svakodnevno pomažete nama roditeljima u odgojnim izazovima. Sretni smo što smo dio škole od prvoga dana i što možemo svjedočiti njen rast. Prekrasno je biti dio Lotrščak tima i vi ste za nas jedna velika obitelj. Draga naša školo, sretan ti tvoj dan i neka te uvijek prati zagovor naše Gospe. Želim čestitati osnovnoj školi Lotrščak i Ružičnjak sretan rođendan i dan škole i zahvaliti za sve lijepo i dobro što čine za našu djecu. Draga naša školo, sretan ti tvoj dan. Zašto volimo našu školu? Volimo je zbog izleta, zbog dječje sinjske alke, volimo je zbog društva Mangupa, onda je volimo zbog fenomenalnih učitelja i učiteljica kojima je ovo životni poziv, a ne samo posao. Draga školo, hvala ti što razumiješ živahnost dječaka pa im daješ sporta na izvoz i hvala ti što ih podučavaš rastu u vrlinama. A od sve srca ti također hvala što razumiješ, uvažavaš i podržavaš nas roditelje i što si produžena ruka naše obitelji. Bog!